svoj prvi službeni sastav Hrvatske, a sada u prilogu pogledajmo kako je to danas disao navijački Split. 13-godišnji Dorijan iz Kiseljaka je okupao se i zaigrao nogomet na bačicama. Očekujem da Livaja dadne hetrik. Znači u Kiseljaku vole Livaju? Da. Na rivi ludnica tijekom cijelog poslijepodneva. Dalmacija, Zagreb, Slavonija, Bosna i Hercegovina. Iz Bosanske Posavine. Tolisa vam je jedan veliki grad preko puta Županje, ali u Bosni, naravno. Nije bilo teško potegnuti? Ne, za hrvatsku reprezentaciju nikad ništa nije teško. Ludilo, pravo ludilo. Mnogo je policije na ulicama, no atmosfera prijateljska. Predivno je grad i lijep, nismo bili nikad ranije, prezadovoljni smo. Predivan grad, dolazim na godišnji odmor ovdje. Stigli smo švicarske ekstra za utakmicu tu u Split. I kakva vam atmosfera? Odlično, odlično, super. Prvi put smo u Splitu, ali je odlično. Došli smo iz Švicarske sa busom i putovali smo 19 sati. Za Modrića i Vatrene vidimo ništa nije teško. Ulaznice su odavno rasprodane. Na Poljudu neće biti slobodnog sjedala. Split vole navijači, ali turisti no...